The European Energy Award. Ovo je gradonačelnik Horvat. On želi nešto učiniti kako bi zaštitio klimu na lokalnoj razini. Njegova je lokalna zajednica već osmislila brojne kampanje kako bi se pobrinula za bolje klimatske uvjete. Samo gotovo sve one na kraju bezuspješno završe. Ali zašto? Zanima ga kako su se drugi gradovi i lokalne zajednice organizirali u provedbi aktivnosti zaštite energije i klime. Tijekom svojeg istraživanja otkriva European Energy Award, skraćeno EEA. Očito neki su već uspješno proveli aktivnosti zaštite klime i za to primili EEA. Kako su se kvalificirali? Njegova kolegica pojašnjava, EEA nije samo nagrada. To je sustav upravljanja kvalitetom kojim se lokalne aktivnosti za zaštitu klime mogu strukturirati i puno učinkovitije provesti. To zvuči odlično. Gradonačelnik Horvat odlučio je također uključiti svoj grad u ovu hvale vrijednu inicijativu. U nekim regijama program je čak subvencioniran. Stoga njegov grad provjerava mogućnosti financiranja i sada je sve spremno. Najprije se od zaposlenika različitih odjela gradske uprave, aktivnih građana i drugih lokalnih predstavnika formira energetski tim. Zbog ove inicijative svi se konačno okupljaju oko istog stola. Izvrsno, vanjski savjetnik spreman je pružiti pomoć. Prva zadaća tima. Sveobuhvatna početna analiza stanja i procjena postojećih projekata za zaštitu klime uz pomoć savjetnika i EEA alata za upravljanje. Tim na taj način dobiva uvid u prednosti i slabosti lokalne zajednice. Na temelju tih saznanja, tim planira aktivnosti, dodjeljuje odgovornosti i definira opće uvjete poput vremenskih okvira, prioriteta i proračuna. To mu olakšava EEA alat za upravljanje. Sjajno! Nakon završenih priprema, vrijeme je za provedbu planiranih aktivnosti. Ovdje tim ima koristi od brojnih instrumenata i radnih pomagala, te EEA mreže lokalnih zajednica i stručnjaka. Konačno, stigao je veliki dan. Revizor provjerava što je lokalna zajednica postignula do sada. I rezultat je pozitivan. Gradonačelnik Horvat i njegov energetski tim doista su napravili mnogo toga. U svečanom ruhu priznanje dodjeljuje nadležno državno ministarstvo. Gradonačelnik je ponosan na svoja postignuća. Priznanje doprinosi promociji grada i pozitivnoj slici njegove lokalne zajednice. Kreatori nacionalne politike ovo također odobravaju. Uostalom, cijela regija ima koristi od pomaka u postizanju ciljeva zaštite klime. Kako bi se osiguralo da i u buduće bude tako, gradonačelnik i njegov tim nastavljaju provoditi dodatne aktivnosti, tako da naredna revizija za 4 godine bude jednako uspješna. Zahvaljujući projektu EEA, dobre se ideje više ne gube. Brojni gradovi i lokalne zajednice u Europi već sudjeluju u projektu EEA. Uz smanjenje CO2, oni također uživaju u uštedi troškova, učinkovitijim korištenjem energije, novim radnim mjestima i povećanoj uporabi obnovljivih izvora energije. To njihove lokalne zajednice čini privlačnim i održivim mjestima za obitelji i poduzeća. Vi također možete doprinijeti uspjehu zaštite klime na lokalnoj razini s pomoću European Energy Award. Više informacija dostupno je na internetskim stranicama www.europeanenergyaward.org.